Počele su prijave za upis na sveučilište u Mostaru, koje broji 10 fakulteta i jednu akademiju. Na ovom jedinom javnom sveučilištu na hrvatskom jeziku nudi se sveobuhvatno visokoškolsko obrazovanje. Na sveučilištu navode brojne prednosti. Prije svega, studenti i studentski standard su u središtu naše pozornosti, a s druge strane, stalni rast i razvoj sveučilišta osiguran je brojnim aktivnostima, kao što su kontinuirano osuvremenjivanje nastavnih planova i programa, pokretanje znanstvenih istraživanja, uspostavljanje i razvoj mreže međusveučilišne suradnje u Bosni i Hercegovini, u regiji, ali i Europi. Naše sveučilište razvija se diljem Bosne i Hercegovine, osnivajući svoje centre u županijskim i drugim središtima, kao što su Vitez, Kiseljak, Orašje, Livno i Žepče, i izvodeći tako dislocirane studije. Specifično sveučilišta u Mostaru, kada je riječ o Bosni i Hercegovini, je to što je to jedina visokoobrazovna javna institucija na hrvatskom jeziku. Naravno da je sveučilište otvoreno za studente, suradnike i nastavnike, a jedini uvjet je samo naša težnja za akademskom izvrsnošću. Osim kvalitetnog nastavnog osoblja, tu je jedan od najsuvremenijih kampusa u ovom dijelu Europe i mi nastojimo biti liderom znanja u ovoj regiji. Naravno da se sveučilište nalazi u Mostaru, jednom od najljepših gradova u ovom dijelu svijeta i mjestom poželjnim za studiranje. Studiji se izvode prema bolonjskom sustavu, preddiplomski, diplomski i poslijediplomski. Posebna pozornost posvećuje se usklađivanju kompetencija i znanja s tržištem rada. Sva istraživanja pokazuju da bez obzira na probleme, na slabašno gospodarstvo, šanse da se nađe posao imaju znatno više prvostupnici ili magistri struke nego oni sa srednjom školom. Dakle, sa kompetencijama, znanjima i vještinama koje će steći naši budući studenti, izgledi za radno mjesto su znatno veći. U tom pravcu sve članice sveučilišta znatno veću pozornost u svojim programima posvećuju praktičnom dijelom nastave i povezivanje sa gospodarskim subjektima. Posebice će to biti izraženo od sljedeće akademske godine. Na taj način se osim znanja stječu i vještine i nastojimo se maksimalno uskladiti sa tržištem rada, pa će se školovati upravo kadrovi koji će odmah biti prepoznati i prihvaćeni od tržišta rada. Na sveučilištu u Mostaru studira 16.000 studenata iz BiH, Hrvatske i ostalih zemalja Europske unije. U izvođenju nastave sudjeluje 1000 nastavnika i suradnika. Na razini sveučilišta djeluje i Ured za podršku studentima s posebnim potrebama. Izvodi se i dislocirana nastava u Vitezu, Orašju, Kiseljaku, a od iduće akademske godine u Kreševu i Brčkom. Jedan od prioriteta sveučilišta u Mostaru je razvijanje u međunarodno prepoznatljivosti vodeće regionalno središte. Put do stjecanja potrebnih kompetencija, znanja i vještina nikada nije lak. Nekada je on puno odricanja, ponekad padova, puno češće uspona, no rezultat je neprocjenjiv, a to je znanje. To je nešto što vam nitko i nikada ne može oduzeti. Omnia mea mecum porto. Upravo će vam stečeno znanje biti oslonac na tržištu rada i zato vam svima želim dobrodošlicu na sveučilište u Mostar. Prijave za upis traju do 28. lipnja.